pa nalazi se moja domovna Bosna i Hercegovina, domovna Bosanaca i Hercegovaca, domovna putnika i namjednika. Moja domovna danas slavi dan državnosti. O tome bi se moglo pisati mnogo, ali mnogo pametniji ljudi su mnogo više i pametnije rekli, pa poslušajte nešto od rečenog. Mehmed Ali Ahmadinejad Zaps u zemlji pitao jednu, tako jednog vrli pitac neki, a kto je ta, šta je ta da prostiš, gdje li je ta, odakle je, kuda je ta Bosna rekti, a zapitan je odgovor, njemu hitan ta dade, Bosna da prostiš, jedna zemlja i made, i Bosna i Bosa da prostiš, i hladna, i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Josip Pejaković, kako bola nema Bosne, kako bola nema Bosne, a Neretva huči, kako bola nema Bosne, a Miljacka teče, kako bola nema Bosne, a Sana ide, ti misliš da ona ne ide, ali sad mi se hajvan, pogledaj, ide, ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbos, ide Bosna, ide Lašva, ide Željeznica, svi oni i oni idu, a ti dječe, nemaš kuda. Halilu Slimović, zaplakala Bosna. Zaplakala Bosna, zaplakala, svakome čovjeku ruku dala, nije važno koje vjere i kojeg običaja, jer takva je Bosna, ona ljude spaja. Učenički sastav, sretan ti rođena moja Bosna. 25. novembra u Mrkonjić gradu dan je bio svima puno drag i mil. Tad rekoše rođendan je Bosni, zemlje drage i ponosne. Prostavimo uzdignuti glava, jer je naša Bosna danas slavna. Neka njeni svi dušmani vide kako Bosna boljem sutra ide. Neka zastava Bosne se vije, mjesto krvi, neka znoj se lije. Sretna ja sam što u Bosni živim, njenoj ljepoti uvijek se divim. Moje srce voli Bosnu, njene rijeke i travu rosnu. I da kažem još ponosno, sretan ti rođena moja Bosna. Sretan praznik svim Bosancima i Hercegovcima, posebno našoj domovni državi Bosni i Hercegovini. Bosna. U prošlosti je Bosna imala svoje kraljeve i kraljicu i uvijek bila ponosna na u obliku srca svoju granicu. Imala je kulna bana, čija je mudrost dobrota bila svima znana. Imala je Aliju, prvog predsjednika, koji se zakleo velikim bogom da robovi biti neće. Zbog toga danas Bosna ima pametne đake, hrabre očeve i ponosne majke. Budućno svjetlo moja Bosna ima, kažem to svima, jer Bosne ima, bilo je i bit će. Svakom Bosancu iz dlana sunce sija s podignutom rukom i spruženim dlanom pozdravljam te Bosno i jo. Sretan ti rođendan, draga naša domovno, Bosno i Hercegovina.